Danas činimo nešto drugačije što nismo do sada. Naime, u svim hrvatskim misijama i župama po svijetu danas je poziv na molitvu za domovinu, a molitvu za hrvatske uznike u Haagu, posebice hrvatskog generala. Poziv svijećom na snagu svjetla. Kao što sam ja spomenuo prije, mislim da sjećanje može se događati samo subava. Kao što svijeća ima snagu u sebi da razgoličuje ili dagna tamo, tako neka bude i s nama. Ja bih vas zamolio da se ustanete. Ona trudnoj sini svoju povijest piše.
dragi brat,